Oporbeni zastupnici kažu da su znali kako će glasanje završiti. Svejedno su ponosni. Postoji poraz koji kažu Englezi glorious defeat, a postoji i defeat without glory. Mi možda danas nećemo izglasati ono što je bilo potrebno i za žene na sudovima i za javno dobro, pljačku u HEP-u, ali sramota će biti na vašoj strani. Oporbeni prijedlog da se štrajkašima u pravosuđu, koji su u štrajku sedmi tjedan, isplate plaće za dane u štrajku, dobio je 67 glasova, a protiv je glasalo 74. Za razliku od glasanja po ostalim točkama, u glasanje za ovaj prijedlog nije se uopće uključilo troje zastupnika SDSS-a. Tko bi do jučer pomislio da će baš jedna potplaćena pravosudna djelatnica na svojim leđima iznijeti najdulji štrajk u hrvatskoj povijesti? I da će radije biti bez plaće nego izgubiti dostojanstvo. Možda se ne bojite nas, premijeru Plenković, ali bojite se žena koje nemaju što izgubiti. Sabor je većinom odbio i zaključak koji je predložila cjelokupna oporba da u roku od 3 dana razriješi članove uprave HEP-a, članove upravnog vijeća 2 regulatornih agencija i državnog tajnika za energetiku u Ministarstvu gospodarstva radi takozvane afere prodaje plina po nižim cijenama. Tražili smo izvanrednu sjednicu da bi građani napokon vidjeli kako se odnosite prema njima, njihovim pravima. I točno to ste pokazali. Cerekanjem, ismijavanjem i potpunim ignoriranjem rasprave. I na kraju date zaključak da rasprava nije ni potrebna. To sve govori o vama. Sa 77 glasova odbijen je tako zaključak predsjednika Milanovića kojim bi se vlada obvezala da odmah, a najduže u roku od 15 dana, poduzme sve potrebne mjere kako bi se osiguralo uredno funkcioniranje sudbene vlasti u Hrvatskoj. Jer ljudima koji nakon 40 godina radnog staža imaju 650 ili 670 eura mjesečne plaće, vi niti to ne želite isplatiti. Niti to. Vi ste odlučili čuvati jedan napuhani ego Andreja Plenkovića i po cijenu egzistencije ljudi. Kolega Grbin, vi ste danas pokazali što je definicija licemjera. Dakle, vaša vlada je u 2 navrata smanjivala koeficijente i tim službenicima koje sada prozivate i sucima. 3% i sucima 9%. Za razliku od ove vlade koja je u ovaj 7 godina 64% povisila plaće upravo ovim osobama o kojima vi pričate. Dakle, vi ste prava definicija licemira i meni je doista zadivljujuća vaša hrabrost da kolega se javljate povedu. Kolega Habijan, ovo je bila replika. Prihvaćeni su zaključci vladajuće većine u kojima stoji da je sazivanje izvanredne sjednice od strane predsjednika Republike Hrvatske bilo nepotrebno jer vlada poduzima sve potrebne mjere za osiguranje urednog funkcioniranja sudbene vlasti kao i sve potrebne mjere za utvrđivanje okolnosti u provedbi uredbe o otklanjanju poremećaja na domaćem tržištu energije. Saborski zastupnici sada idu na ljetnu stanku, a oporbeni poručuju kako su pokazali jedinstvo i borbenost. Mirna Brekalo, Al Jazeera, Zagreb.